Pozdrav, moje ime je Boćko. Ako me još ne znate, pogledajte video i otkrićete kako mogu promovirati vašu tvrtku. Moj izbor je malo više od 1100 metara nadmorske visine u netaknutoj prirodi Kamničko-Savinskih Alpa, točnije na Črnivcu, tamo gdje nema industrije i velikih gradova. Ljudi me obožavaju zbog moje čistoće i bistroće. Tijekom godina postala sam sinonim za slovensku meku čiste i kvalitetne vode. Svemu svjedoče i moje medalje. Dolazim u različitim bojama i veličinama, a izrađen sam od PET ambalaže. Moja etiketa može biti što god si želiš, a moje čepove dolaze čak u 10 boja. Veličine u kojima dolazim su 0,3, 0,5 i 1,5 litra vode. Prilagođavam se vašim potrebama i željama. Za moje ekološke osvještene prijatelje dolazim i u staklenoj ambalaži. Obožavaju me mnogi, uključujući Hotel Palace, X-Adventure, Polydor, B-Ride, Klobuk Travel, Explore Hvar, Toto Travel, Mario Rent, Belvedere, Hotosplit, Porsche Crop, Hrvatske autoceste, Dom Perić i mnogi drugi. Uveseljavam i njihove klijente na brodicama, priredbama, prijemnim salama, domjencima. Dijele me i na sajmovima i prijemnima. Promovira vas gdje god želite, ja sam Oglas to go. Da ne odugovlačim previše, skočite na moju web stranicu, pogledajte što vas zanima, za dodatne informacije možete mi pisati na mail. Bok, vidimo se!